ovaj pothvat od kritične važnosti za Hrvatsku i u svakodnevnom radu se potvrđuje ona osnovna kršćanska istina da svaka osoba, svaki pojedinac je važan i može mijenjati stvari na bolje. Ukoliko vas zanima neki od ponuđenih studijskih programa na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, sigurno se nećete prevariti izborom. Ponudit će vam se kvalitetan rad, kvalitetno znanje, a uz to još i jedna ugodna i zdrava atmosfera u kojoj ćete moći rasti kao ljudi, a ne samo kao znanstvenici. Vrsna znanost, katolički identitet, dobar odgoj na vrednotama, na krijepostima mogu ići zajedno i mi to želimo katoličkim sveučilištem pokazati.